Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, doktor Nele Karajlić. Zabavljaju vas Ana Štajdohar sa bendom i Ivana Peters. Sa nama se igra Nele. A sada, naš doktor, vaš domaćin, Ivan Ivanović. Dobro večer svima, dobrodošli. Koliko on uživa u ovom početku, to je nevjerovatno. Šta si, Bane, najviše radio? Najviše sam radio početke emisije. Uradio sam 488 početaka emisije. Tako sam, pravo? Ti ne znaš koja epizoda. 488, Bane. Tako da si uradio izuzetan broj početaka. I isto toliko svršetaka. Dobro reče, šta je bila glavna vest prošle nedelje po vašoj proceni? Događaju Patrijaršije, je li tako? Patrijarh je pre dolaska Vučića na Sabor Srpske pravoslavne crkve poručio: želja mi je da Vučić dođe na Sabor. Najbolje je pomoliti se Bogu u njegovom ličnom prisustvu. I to je normalno. I naravno, predsjednik Vučić je došao. U svakom slučaju, pred nama je težak period, ja sam izneo sve svoje brige. Mislim da je Patrijarh odlično razumeo, kao što ja razumem, njegovu brigu i njegove muke, a neko mora da donosi i ne lake, ili rekao bih teške ovozemaljske odluke, tako da jedan od vladika je rekao: šta god uradiš, Vučiću, bit ćeš svima kriv. I ja sam to odlično razumeo. Meni nije kriv. Meni je pravo. Patrijarh... Patrijarh Irinej je izjavio posle posete Vučića: naš dragi predsjednik Vučić se junački bori. Divi mu se. Dobro bre, nećeš platiti porez, iskuliraju. Sve u redu. Ne znam da li ima neki vladika da nije bio. A? Da, svi su došli, kao niko nije ono nešto se razboleo, prehladio se. Ja bih volao da sam bio unutra, čujem o čemu su pričali, kako to izgleda. Realno priznate da biste vi volili. Mene baš zanima šta su mu oni rekli, baš svi šta su mu rekli, ne samo ova dvojica, nego... Mora da mu neko rekao nešto, vidi prijatelju. Goran Vesić kaže da Beograd hoće u Evropu preko Nemačke. Valjda zato centar Beograda izgleda kao da su opet došli Nemci. Svi znate ko je Jutka? Tako, da. Jutka kaže: ja jesam zaposlio celu moju familiju, ali molim vas, tu ima 800 ljudi. Ja. Njemu... Njemu izgleda stvarno nije lako da nađe devojku u brusu. I veliki naslov iz novina. Evo kako da povećate usne na prirodan način. Recimo, alergija na lešnik može pomoći. Jedan političar u Danskoj sprovodi predizbornu kampanju na porno sajtu Pornhub. Bori se za prava žena, amaterki, milf, gilf, BBV, bukake i gangbang. Vreme je za broj nedelje. 95,2. Verovatnoća da u Srbiji dan pobede nije onda kada je dan pobede, nego kada Vučić kaže da je dan pobede, izražena u procentima. 2,8. Količina doktorata Siniše Malog koju je napisao Siniša Mali, izražena u procentima. 100. Verovatnoća da je Vesić već napravio pešačku zonu od centra Beograda, samo što u ovoj fazi mora da se hoda između automobila koji su zaglavljeni u saobraćajnom kolapsu, izražena u procentima. 1. Evo na kom se mestu na listi zemalja koje su najbolje za gej populaciju nalazi Srbija. Šta mislite? Na prvom, ako se zoveš Ana Brnabić. Ne sumnjali ste u Srbiju. Kako vas nije sramota? Astronomi kažu da se mesec sve više smanjuje. U Srbiji s ovim platama mesec deluje duži nego ikada. U Srbiji na jednog pacijenta dođe 25 medicinskih sestara. A kako smo videli, na jednog pacijenta dođe i isto toliko vladika. Šta je bilo novo? Ministru odbrane Aleksandru Vulinu uručeno je priznanje Zlatni orao za izuzetan doprinos vazduhoplovnom sportu. Vojnik, ministar, sportista, ratnik. Ona nema, bre, majka ga za sve rodila. Možda jednog dana i za rudnik, vidjet ćemo, a? U jednom... U jednom novosadskom autobusu napukli krov prelepili s selotejpom. Ali nema drame. Kočice su uvezane izolirkom. Sve je okej. Sve je kako treba. Još jedan naslov. Orah skidao grebotine. Osim ako pokušavaš da ga otmeš veverici. To je... Gledamo rubriku sa lica mesta. U nevremenu sa jakom grmljavinom koje je sinoć pogodilo Vojvodinu, nastradala je jedna osoba. Sa lica mesta i sa više informacija, naš dopisnik Časlove. Časlove, šta se zapravo desilo? Ukratko, Stevuče Nejca je ubio grom. Nežno, ko rukom. Na širokom šoru, tu negde, pred zoru ili pre. Da li kod meštana zna šta je radio u to vreme na polju po takvom nevremenu? Ne, niko se nije pitao gde se to noću skitao. Samo su ga žalili i sveće palili svi. Međutim, proveo sam dan sa njegovim stricem. On je bio očajan, ali mi je rekao, citiram, eto tuđeg se latio, zato je glavom platio. Zbog žene svog kuma je sišao s uma sasvim. Kraj citata. Dakle, Steva je bio u ljubavnom trouglu. Tako je. Njegov stric tvrdi da neko to od gore vidi sve. Da povlači konci i da se igra. Da sve vide oči sudbine. Studio. Hvala Časlove. U nastavku emisije gledat ćete. Da li je i vama drago zbog vašeg starog? Odgovor će vas možda iznenaditi. Sa lica mesta svakog petka na Novoj. Predsednik Vučić je izjavio da će novi tehnološki kampus vratiti Beograđanima osmeh na lice. I verujemo, mada smo se mi smejali i do sadašnjim projektima. Muškarcima... Znate, ja sam imao neko predavanje sa studentima i pitali su me zašto ima toliko aplauza u emisiji. Jeste vi razmišljali da možda malo preterujemo, a? Bane ništa ne radi, ja sam ga video, ali... Ne, ja sam deci rekao, ne brinite, to je zato što sam ja fantastičan, ljudi ne mogu se iskontrolišu. Ali, ne znam u stvari, možda da, nije ni bitno. Zašto bih ja razmišljao o tome? Ja sam vratno jedini čovek koji će da se buni što dobija aplauze, tako? Zanimljiva činjenica. Muškarcima brada raste brže kada očekuju seks. Eto, zašto su četnici bili nervozni? Velika vest, više od 70% Rusa nije gledalo Igru prestola. Jer je kod njih Putin dosta pojednostavio svaku igru za prestol. Slobodno, vi se opustite kako god vi hoćete, kako vama prija. Jer ovi dobri ljudi koji su u studiju me trpe već 10 godina i zaslužili su pravo da aplaudiraju kad god oni to žele ili da ne aplaudiraju kad ne žele. Od sad ćemo tako, Bane, otpušten si, doviđenja, prijatelja. Ne trebaš sam više. Još jedna uznemirujuća vest. Jutka radio Vučiću iza leđa. Predsjedniče, dobro ste i prošli. Sad jedna tema koja nije toliko smešna. Dozvolit ćete mi malo. U pitanju je jedna bolest koja je svima poznata, multipla skleroza. I postoji jedno novo udruženje koje bih ja hteo da podržim, ali otprilike da vam objasnim o čemu se to radi. Ova bolest može da se zaustavi u određenom trenutku. Terapijom koja, nažalost, trenutno nije dostupna baš svim građanima Srbije. Postoji neki spisak, postoje naravno i malverzacije oko toga kako se na spisak dolazi, a gde ima dima u Srbiji, tu skoro uvijek ima i vatre. Tako da sam hteo sve da vas pozovem da se malo koncentrišemo na ovu temu, zato što zaista možemo da pomognemo mnogim građanima ove zemlje. Oboleli od multiple skleroze nemaju vremena za gubljenje i voleo bih da im pomognemo da vode normalan život. MS Platforma Srbije je udruženje ljudi sa multiplom sklerozom, njihovih porodica i prijatelja, ali i svih drugih koji žele da pomognu i podrže pravo na lečenje svih obolelih. Obratite pažnju, molim vas, uključite se i vi, posetite www.msplatforma.org.rs. Zaustavimo MS u Srbiji, terapija za sve. Molim vas. A mi ćemo sada da pogledamo zanimljive činjenice. U Nišu je češće na ulicama vojska nego gradska čistoća. Kada je nešto slično kao košulja, kaže se košulja. Kad fotografišeš vodu u Zrenjaninu, to je fotografija za hashtag no filter. Ove godine je 9. maj u Srbiji pao na 10. maj, ali za dve, najviše 3 godine. 9. maj će biti završen već 7. maja. Električnu stolicu izumeo je zubar, jer je ljude ponekad teško nagovoriti da jako zinu. Imam još jedno test pitanje iz novina, ako ste spremni. Može? Srbi, da li znate kako su nam se preci zvali? Fiksnim telefonom. Germani. Jedan univerzitetski profesor tvrdi da vanzemaljci dolaze i otimaju Bugare. Pa gde su bili 913. majkom? Tad ništa kao. Aleksandar Vučić, slede nam vunena vremena. Srećom pa ima dovoljno ovaca. Sve je okej. Ne znam da ste čuli tužnu vest, raspao se Miligram. Raspao se i Oliver Mandić pa peva, što sad? Također bih htio da najavim, u nedelju 19. maja održava se prva TEDxUšće konferencija u Cineplexu, tržni centar Ušće. Ideje vredne širenja preneće zanimljivi i inspirativni predavači svojim originalnim govorima i motivisaće vas da se pokrenete i promenite sebe i svoje ogorčenje. Sve informacije možete pronaći na tedxušće.com. 3 puta po 2 karte Bane ima. Kako nemaš? Stvarno nemaš? Pa si ti radio nekada na televiziji, j***, ako ja kažem da imaš, ti kažeš okej. Ne, nemam jebod. Ha? Rej budala. 3 puta po 2 karte Bane nema. Okej. Kako si ti budala? Počutiš od glumiš ko da imaš. Ha? Pa jebe, sad da si teo da čitaš scenariju, mogu si i nađeš neka 3 papira podeliš ko da nikad nisi za***o ove ljude, kao, bilo bi im iznenađenje, šta? Vreme je za vesti iz budućnosti. Gledate vesti za 17. maj 2029. godine. Ideja o razgraničenju konačno usvojena na samitu u Berlinu i time se Mirjevo konačno odvojilo od Beograda. Đorđe David je novi pobednik u takmičenju Zvezde Granda. Talentovani pevač kaže da mu je takmičenje pomoglo oko afirmacije i znatno doprinelo da što više ljudi čuje za njega. Nakon 10 godina zatočeništva u emisiji televizije Pink, hit tweet, Vojislav Šešelj napokon pušten na slobodu. Najpoznatiji televizijski zatvoreni kaže da se osjeća odlično i da mu je tokom zatočeništva najviše nedostajalo gostovanje na televiziji Happy. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić odlučio da raspiše izbore za novi narod, jer sa ovim više ne može. Izbori bi trebali da se održe krajem sljedećeg mjeseca, a kao mogući kandidati za novi narod koji će voditi gospodin Vučić spominju se Nemci, Šveđani, pa čak i Kinezi. Đorđu Davidu ipak oduzeta titula Zvezda Granda, jer se ispostavilo da je on sve vreme dok se takmičio bio i u žiriju istog takmičenja, ali to niko nije primećivao. Gledali ste vesti koje će biti. Malo je strada, može? Funky G je izjavio da njegovu čerku Lunu mogu svi da poljube u dupe. Ali da ga opere. Molim lepo. Veliki naslov: Rusi namirisali alkohol u svemirskoj stanici. Predsjednik Severne Makedonije je rekao nešto što pre njega niko nije. Č. Kad je provalio se. Znate da oni ne znaju če da kažu? Da. Isto ko Grci. Vreme je za horoskop. Horoskop. Posao. Svi mi imamo tog kolegu za koga se svi nadaju da će dati otkaz i obradovati celu firmu. Ako vi nemate tog kolegu, pa trebalo bi da date otkaz. Zdravlje. Vi ste sa svojim urologom na prstu u dupe. Ljubav. Supruga je htela čivavu, a vi niste hteli čivavu i ukratko u subotu idete po čivavu. Blizanci. Posao. Rekli ste kolegama da vam se ne obraćaju dok ne popijete kafu, a vi ne pijete kafu. Zdravlje. Ako znate koliko kalorija ima burek, ne zaslužujete da jedete burek. Ljubav. Niste zapisali ništa od onoga što je supruga tražila da kupite u radnji, ali sudeći po njenoj reakciji izgleda da nijedna od tih stvari nije bila komplet alata sa 120 gedora. Još jedna zanimljiva informacija. Prsti na nogama otkrivaju kakav ste ljubavnik. Tako da je Bane tigar u krevetu. Možete ga zamisliti? Ti si divlja mačka, ti si tigrica, divlja cica maca s oštrim noktima. Dobro. U nedelju održana šetnja u čast Draže Mihajlovića. Šetnja je počela u Knez Mihajlovoj, a završila se negde na Adi Ciganliji i ne znamo baš tačno gde je. Građani Aleksinca ostali bez glavne ulice, ali i dalje imaju onu drugu. Mladić i devojka iz Prokuplja uhapšeni zbog posjedovanja marihuane. Činjenica da su iz Prokuplja na suđenju će biti uzeta kao olakšavajuća okolnost. Šta radiš u Prokuplju, realno? Ste bili nekad tamo? Ja sam bio, igrao sam humanitarnu fudbalu s nekim divnim ljudima. Izgubili smo. Ali olakšavajuća okolnost je bila to što je Zeka Milioner bio u mojoj ekipi. Okej? Stvari, to je otežavajuća okolnost, da, ništa. Gradske vlasti grade tunel ispod Terazija. Dobro je, treba će im. One man, one life, one vision. Vreme je za žurnal. U Nišu je održana veličanstvena vojna parada kojoj je prisustvovao i predsjednik Vučić. Prikazani su i tank T-72 i novi helikopteri, ali i domaće naoružanje, Lazar Miloš i interkontinentalni projektil Aleksandar. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je citirao Tita i digao na noge čitavu naciju. Samo nastavi Titovim putem, dragi predsjedniče. Mi smo tvoji i ti si naš. Predsjednik Aleksandar Vučić obradio se vladikama Srpske pravoslavne crkve na Saboru. A vladike su verujući ljudi i krstili su se sve vreme. A sada, biser nedelje. Krećemo od mesta broj 3 koje je veoma značajno, za mene lično i za vas koji ste prošlog petka bili u ovom studiju. Sećate se da sam imao neku priču o Vesiću i tako dalje. I onda sam se ja u jednom trenutku zapitao gde je gradonačelnik, da li je živ, šta se dešava. Dobra vest je da od te emisije do danas nije bilo ovih samostalnih Vesićevih gostovanja i gradonačelnik se za samo 7 dana pojavio čak 2 puta na televiziji, prvi put odmah nakon emisije u petak. Živ je! Gradonačelnik ističe da bi gondola bila dobra za Beograd, kao i da može da se realizuje na pravi način i na dobrobit svih Beograđana. Kada sam postao gradonačelnik i kada se prvo pomenula ta priča i u toku kampanje, da nisam imao ideju da to može da se politizuje do ove tačke do koje se politizovalo. I stvarno mi je žao što svaka ideja koja ima više ili manje pozitivnih aspekata u krajnjoj instanci se politizuje i u toj politizaciji onda gubimo suštinu i jednostavno jedni drugima ne možemo da pomognemo da ideja bude još bolja i da se bolje realizuje. Da, e sad sve. Sad, na primjer, i gradonačelnik veruje da nam treba gondola. Ali da li ste primetili koliko je pristojniji i kulturniji u svojoj priči od... Ja predlažem da zamene mesta, da Vesić bude u podrumu, da gradonačelnik ide da priča sa novinarima, okej? I sve je to realno. Na mestu broj 2, jedna televizija s nacionalnom frekvencijom, jedan moj kolega. Pogledajte. Dobro jutro, dragi gledalci. Evo, nalazimo se ovdje kod Plavog mosta da vidimo kakva je situacija u gradu. Moramo da kažemo, mi pobedili smo, dakle, uništen je vrag između 1941. i 1941. Strana pozovjot, kraj naš rodnoj, mi vse pojom sjašenimo, sjašen. I, dakle, uništen je vrag 1945. Zlo je uništeno. Da. Pomešano osjećanje, jel da? Malo je smešno, malo je i tužno. Jedan kolegijalni savjet, ako nekome treba pomoć, pomozite mu, nemojte ga stavljati pred kamere, to nije lepo. Stvarno nije lepo, nego je zezanje. Ja sam protiv toga od početka svoje karijere. Postoje ljudi kojima treba pomoć, pomoć nije ispred kamere i u studiju, zna se gde se pomaže ovakvim ljudima, nije lepo da zarađujete na njima i da tražite neku gledanost i tako dalje. Mesto broj 1, Kurir i veoma važna informacija za vas. Naslov je sljedeći. Stižu parice, nova dividenda leže na račune. Evo o kojoj sumi je reč, a dobro razmislite na šta ćete da je potrošite. Sigurno se sada pitate koja suma je, a? Evo ima dalje u tekstu. Dakle, građani prodali akcije NIS mogu da računaju na dividendu od ukupno 170 dinara. Jej! Na šta bre da trošimo tolku lovu? Šta da radimo, a? Jel ima neku ideju neku? Jel ima neku, stvarno? 170 dinara nije malo, da vam kažem. Za sladoled? Šta vi ližete za 170 kinti? Ko je to sladoled? Šta je to? Malo racionalizujemo, bude... Rumenko, pa onda... Koliko košta sad rumenko, ba ne? Pa ne, ne, tvoj ovaj rumenko što ti voliš košta 50 evra sat, to znam. Nego sam mislio... Dobro, preterao sam! Večera sa nama doktor Nele Karajlić za 3 sekunde ovde! Dobro, vreme za mog večerašnjeg gosta. Razni gosti imaju razne najave na raznim televizijama. Međutim, postoji određena vrsta ljudi koja se svojim radom i trudom izbori za to da je njihovo ime samo po sebi najava i kad ga kažeš ne moraš ništa da objašnjavaš. I zato je sa nama večeras dr. Nele Karajlić. Ovo smo izdali dobro, je. Kako smo vježbali ovo, a? Jesi vidio, je. Pa mi smo došli kad u pet, ovo da uvežbamo do večera. Jesi mi dobro? Odlično. Lepo mi izgledaš. Da je bolje, bilo bi sumnjivo. Rekli bi šta ovaj čovjek uzima. Ovako, vidi se. Ma ne bi to rekli, nego ovdje nikom ne veruje da mu je dobro. Ja ti preporučujem da skineš jaknu, pošto ovdje kod mene studij ima 100 stepeni, ko što ti sam možda osjetiš. To što kažeš, samo da ne ispadne pištolj. Nemoj pištolj. Pištolj će ti trebati na izlasku. Kad budem bježao odavde. Kad budeš bježao odavde, da. Jer ovdje nešto, ja sam sve ponao odavde sa stare televizije, samo sam klimu zaboravio. Koju sam inače dobio pred odlazak. Pa to ćeš da doniramo, da napravimo neku. Pa ne mora, otko ja, navodno, ovi moji poslodavci su puni para, znaš. Jel? Da. Tako barem kao... Ali izgleda više vole sjelice nego klimu. To se kaže, imaju para, ali nemaju budžet. Bravo. Sve znam. Budžet je problem. Jesi se sretao s tim problemom? Ma joj, ala, jarane. Dobro. Posljednji put smo se vidjeli, nešto se prisjećali sada. Bio si kod mene gost 21. decembra 2012. godine. Kada je bio najavljen Smak sveta, umjesto Smaka sveta ti si bio gost. I ništa od svega toga. Sve je bilo cool. Dakle, 6,5 godina te nije bilo, umeđu vremenu... Ovako prođe. Pa da ti kažem, meni je brzo prošlo, stvarno. Pa ja, vamo, tamo, jedna emisija, jedna serija, jedna knjiga, druga knjiga, koncept. Pa to, ali sva što si radio ti u tom periodu? Pa jesam. Najviše sam odmarao, ali dobro i malo sam i radio ove neke stvari. Pa čekaj, radio si emisiju, seriju, napisao si dve knjige... Imao si koncert veliki jedan i ko zna koliko malih svirki za koje ja ne znam. Ja moram da od sad koristim retrovizor jer ja to ništa ne vidim. Kad furam naprijed, ne osvrćem se. Da, evo sad si nabrojao. A vid men tih 6 godina kao sjedio kući, bio malo na moru, malo na skijanju, vratio se. Pa nije, Boga mi se ne radio. Ja sam tih 6 godina proveo ovako, sve gledam Bane. Gdje mi je Bane? Evo ga Bane. Ćao Bane. Ne brini, niš pa se te ne ogrebe noktima. Ja baš nikam, je li s tobom ili... Ne, jeste me, kako nije Bane, stari banjički ljubitelj Rumenka, on je moja uzdanica, moja ljubav, moja nada, moje deo porodice, tu nema... To se neće menjati nikada, razumiješ? Za 30 godina ja sa štapom, naš on u staračkom domu, radim stand-upa Bane pored... Daj si. Imam neki karata da... Da, neki karte. Vidi ovako, evo. Ok, ne treba nam poseban povod da u goste dođe neko kao što si ti, ali je lepa stvar, imamo koncert na Tašmajdanu 25. maja, novi spot koji se pojavio pre 3 dana, imaš novi bend, Osiromašeni uranijum, knjiga je relativno sveža, nagrada Momo Kapor je svakako sveža. Dakle, imamo tema za večer. Vidi, najmanje 6. Ali vidiš ti kako si to sve nabrojao. Izgleda da mi više priliči da idem u neku emisiju koja se zove Nikad nije kasno. Imam ja šemu tamo, mogu ti sredim, da znaš. Žikaj. I onda se oni oduševaju kako pevaš i sve i kako sve u redu. Koncert na Tašu 25. maja, Taš super prostor za koncerte. Jeste. On mi nekako dođe kao neko bitno raskršće u mom životu. Jer je moj prvi koncert na Tašu bio 13. septembra 1996. Da, i to je bio dobro. Kada sam na trenutak prije nego što sam predao dokumenta za emigraciju u Kanadu, objavio sam koncert na Tašu. I Taš je naravno bio fantastičan. Bio super taj koncert. Da, taj koncert je bio ludilo i on me u stvari vratio da ponovo nastavim da sviram. Jer sam bio... kažem ti, ne, bukvalno za emigraciju, ali bio sam na ivici da nešto drugo radim. Ma dobro, mislim da generalno, kasnije ćemo pričamo o tome, mislim, ošla cijela tvoja generacija dosta propatila. Pa, mislim... Šta mislim, svi su, ali nekako umetnici tih godina... Ali umjetnicima je te dramatične godine uvijek moraš gledati kao inspiraciju. Da će nešto i da izvuku iz toga. Da, naravno. Pa zamisli da je Dostojevski živio u Beogradu 90-ih. Pa... zločini kazna bi bilo jedno 150 stranica više. Da, to sigurno. Za sad imamo zločin, nema kazna. Htio sam te pitam, 2018. prošle godine održao si sjajan koncert na Beerfestu. Pa to su me ovi mangupi iz BKM-a nagovorili. Dobro, oni imaju. Umiju da nagovorili. Da. Izašli su sa prijedlogom kojeg nisam mogao da odbijem. To je jedna stvar, ali naravno, šalu na stranu. Nosio sam sve ove godine koje nisam svirao, nosio sam neko, kako da kažem, neku vrstu odgovornosti prema svim tim ljudima koji me sreću na ulici, na pijaci, u kafanama, koji mi govore, ali bukvalno skoro svaki dan imam taj slučaj, ja sam uz vašu muziku odrastao. I onda me u neka doba moja čerka onako pritisla i rekla, pa tata, mislim, kao red je da tim ljudima koji znaju sve to, ali nikad tebe nisu vidjeli uživo, treba da im vratiš, treba da im pokažeš kako to u stvari izgleda uživo. I onda sam naletio na BKM, Beogradsku kulturnu mrežu, koja je naravno otvorila sve moguće opcije, između ostalog i ovaj koncert na Tašmajdanu 25. maja. Tako da mi je bilo onako, meni je sad zanimljivo, zato što se vraćam tim pjesmama koje sam posljednji put pjevao prije 20 godina. Da, ti dugo nisi izvodio? Pa ne, ja sam poslije 97. Znači, poslije albuma Ja nisam odavle, koji je sad remasterovan. Bane, daj mi album. Nemoj knjigu, samo album. Nisi prodao nekom? Evo, ne. Ovo je, znači, album Ja nisam odavle, koji je izašao, da, najbolji. Koji je izašao 1997. godine, sad je remasterizvozovan. Onomad ga je objavila Komuna. Danas je objavio Take It or Leave It. Evo, jedan primjerak. I'll take it. Tu vam je You Will Take It. Dakle, poslije tog albuma onda smo ušli u tu veliku avanturu s Emirom oko filma Crna mačka, beli mačor i onda je nastala ta unca muzika s kojom smo otišli po planeti. Čekaj da pitam, što si to spomenuo, da li je istina da je u Meksiku bilo neko zanimljivo sporazumevanje sa lokalnim stanovništvom? Ovaj čovjek sve zna. Pa ja imam špijune svuda, ja sam ti ko onaj jevnuh iz Game of Thrones, znaš, Bog da mu dušu prosti. Ja, izvinite, neko nije gledao. A jeste, pa prošli smo sijase tih komičnih situacija u kojima, jel, sa nekim lokalnim stanovništvom trebaš da uspostaviš kontakt, a on dolazi iz potpuno druge civilizacije. Ali za Mexico City je vezana jedna odlična anegdota. Sjedili smo u tom nekom lobby baru, a Mexico City je jedan od najvećih gradova na svijetu, ima recimo 25, 6, 7, pa tako nešto, ali oni što su zabilježeni, oni što nisu, ko zna. I ovaj naš gitarista Ivica je izašao van i on ne zna nijedan jezika, pretpostavljam da ni taj Meksikanac koji je s njim srdačno razgovarao na polju, i on ne zna, ali mi gledamo iz lobby bara i vidimo da njih dvojica silno nešto pričaju. I sad moram pokazati, i sad je Ivica njemu nešto objašnjava, maše onim svojim rukama, kaže ovako i ovako. I mi kontamo, kako je bezobrazan čovjek, šta mu to, pa kao ovo, pa opet ovo. Dovde mi je žena, jesi ti raspoložen? Mi smo otprilike kontali da je nešto to ovo, onda kad je Ivica ušao unutra, svi smo ga naravno napali i rekli, šta to bolan objašnjava čovjeku, jesi ti normalan? Pa kaže, ništa, ja mu kažem, kod vas sunce, kod nas snijeg do ovdje, skijamo svaki dan. Da li si saglasan da pustim insert sa koncerta prošle godine? Može, naravno. Da ljudi vide šta mogu da očekuju na Tašu, da je Nele još u formi. Biće još bolje. Sad sam godinu dana mlađi. Jede se kadijar, pije se džin, ima se para, ima se šim, ponekad prava, nikad heroin, jer ja sam Buzonjin sin. Nišonja, nišoga. U Zenicu, kada pođem ja, prati me 5-6 drotova, okružni sudija rekao 12 godina, 12 sad... Sad ću ti reći, hvala, to je samo, naravno, dio repertoara koji ćemo izvesti za 25. maja, ali sad ću ti reći kako ja znam da je dobar koncert. Kaži. Tako što nema mnogo upaljenih mobilnih telefona koji te slikaju. Bravo. Kad je krenuo koncert, dakle, ja sam vidio ispred sebe, ako je bilo 100.000 ljudi, vidio sam ispred sebe, recimo, 93.000 oni koji ono ovako stoji, svjetlo ide i oni sad nešto snimaju. Na kraju, evo, prebroj Zenca je bila negdje predzadnja pjesma, ima i možda 10-ak, znači, ostali su počeli konačno... O ne, onda su ljudi, kad vidiš da ne upotrebljavaju mobilni telefon, znaš da uživaju, da su tu. I još jedan je... Nije jasno ko može na tvom koncertu, kod su Zabranjenog pušenja ili šta god, te muzike da drži mobil i da snima, prosto celo telo ti igra. Mi smo prestali da budemo mi smo postali oni koji smo u telefonu, jeli, odnosno na društvenoj mreži. Ja ne, ja sam nizak, debeo i u telefonu i... Isto ti kaže. Molim me, ja, šta je izlogu, to je uradnje, odmah ti kažem. To je politika kuće takva, znaš. Ja sam malo više. I još jedan podatak za Beerfest je bio onako, kako da kažem, vrlo bitan meni da je dobar bio koncert, da su ovi momci što rade na prodaji piva rekli da je opala potražnja za pivom dok sam ja svirao. Znači, slušali su, a nisu cugali. Slušali su te, da, nisu cugali, da. Dobro, mislim, a da ne znam koliko njima to dobro, znaš. Pa, ko zna, hoće li me opet zvati. Da, to ćemo da vidimo. Spomenuo sam tvoj bend, Osiromašeni uranijum, čućemo ih večeras. Ti ćeš nam večeras, moje veliko zadovoljstvo, izvesti 2 numere, Ženi nam se Vukota i Ili si bos, ili si Hadžija. Ja, tako si tražio, ja sam. Tako je, da. Možda ti budem tražio još nešto, vidjet ćemo sad. Po 500 € su. Nema problema, ne, ja sad imam love, šta ti je mi? Pa šta je s tobom? Ja se sjećam koliko, naravno, sjećam se da kad je Vukota izašao na ovoj ploči, ovdje, ovo je originalni snimak Vukote, vrlo rijedak slučaj, kad je izašao Vukota da su mi narodnjaci ovi govorili da je dostigao cijenu od 1000 € na svadbi. Stvarno, vrlo je moguće, da. Evo, 1000 maraka, to je tad bio 97. I ja sam rekao, Nele, vole. Ja, umjesto da hodam po svadbama, srijeda, subota, ja se vučem sa Zabranjenim pušenjem. Otpevam Vukotu, milja, doviđenja. Doviđenja ne bez zadržavanja. A pazi, u Srbiji svadba inače nije neka velika svetkovna. Saslavi se. Ne bi u ovom momentu slobodan termin bio 2024. Evo, ja sam slučajno bio na nekoj svadbi sad skoro, pošto ja inače ne idem na to. I kad me zovu, ja ne idem. I svirali su Vukotu, da znaš. Misli da će to zaovek biti... Jesi vidio koliko su uzeli? Pa, znaš šta? Nisam, ali ja znam taj bend, sigurno su uzeli dosta. Zapam, daj mi telefon. Već ti ja sve, nema brineš ništa. Ima da ti organizujemo to. Kad smo kod imena benda, je li to Osiromašeni uranijum, ima neko značenje ili je samo bilo zanimljivo? Pa, veća je toksično dejstvo od pušenja. Znači, prešao sam na viši nivo uništavanja zdravlja. Čekaj, za pušenje, ako se ne varam, kao stari fan, to je tvoja keva dala inspiraciju za... Jeste, ona je, mi smo sjedli u Zaboravu, u tom našem podrumu. To je studio prvi, tako? Da, ne, podrum. Za vježbanje. Da, mi smo ga napravili, okrećili, izolovali, čuda smo uradili, jer tad je, svaki bend je morao da ima svoj podrum i svoje mjesto za vježbanje. To je kao neki, kako da kažem, egzil, tu je sloboda. Naravno, da. E onda, pošto smo svi pušili u bendu i pošto je, kad je stara ušla, otvorila vrata, to je bilo puno dima, nenormalno, ona je rekla, a mi smo baš tih dana trebali da imamo svoju prvu svirku, a nismo imali ime. I onda je rekla, a, kaže, ne može ovako. Šta rekao, ne može. Ovdje mora biti zabranjeno pušenje. I naravno, svi smo ono skočili od sreće i kao, evo da. To je to. Zovi Čička, imamo ime. Čekaj, to stvarno tako dešava? Da. Gdje već imaš zakazanu svirku, a nemaš... Da, mi smo imali neki, mi smo bili tad onako neki alternativni bend koji je imao onako nekako čudne, pomjerene pjesme. Naš hit je tad bio, zvao se Penzioneri na more idu zimi. I ja mislim da smo mi jedini bend na svijet koji je imao temu kao penzionere. I sad je onaj, i onda su nas trebali prikačiti u neku... I bili smo predgrupa Laboratoriji Zvuk. Pa, dobro. Da, i to je bilo... Oni su bili veoma popularni. Da, Laboratorija Zvuk. I znam da je Peđa poslije kad smo se sretali po Beogradu i Novom Sadu, govorio koliki ste aplauz dobili, nisam znao ko je kome predgrupa. Ali eto, oni su tad bili veliki dobro. Da, oni su baš bili popularni. Ja sam hteo sada, pošto će lagano da nam dođu reklame i čućemo prvo Vukutu, ali sam hteo nešto da te pitam, imam dva neka pitanja, onako lične, intimne prirode, kao pravi uzurpator sopstvene emisije, ako to može uopšte se bude. Dobro, imaš pravo. Prva je, ko su pa klatovi? Pa morao bi te ubiti, kada bi ti to rekao. Pa, ja iskreno ti kažem... Ne gledaš Game of Thrones. Ne, mi ti kažem, ta misterija za mene traje 30 godina. To su Dado Džihani i Ogi Minka. Oni su uveli u raju u specifičnom stanju u kome su se znali povremeno naći. Dobro, bože moj. Tu neku igru riječi da imaju neki specijalni paklatovi koji dolaze, koji su paklatovi su svi krivi za sve. Znači, sve ovo što nam se dešava... Oči, uši i dugačak vrat. I onda sam se ja drzno i počeo da pišem pjesmu o tim paklatovima. Ali ta pjesma nikad nije, recimo, izvođena uživo. Iako bi imala... Da. A ima čak i Đurin onaj neki, kako se kaže, neki govor, uvod u tu pjesmu. Ima, ima priča, da. Eto, tako da su paklatovi, kažem ti, izmišljena bića, svi naši ne... Danas ima paklatova 10 puta više nego što je bilo 86. Pa vi ste ih krstili i to je to. I sad je kao svako okrećeš telefone, onaj televizor i vidiš paklat. I druga stvar je, ima jedna pesma koja je meni jedna od najdržih u životu, znaš. I moj dobar drug, Zeka Milioner, i ja smo to još od gimnazije voleli da čujemo i da izvodimo. On je svirao gitaru, ja sam urlao pored njega. To je Fikreta, ili u lošoj formi sam, ne znam kako ljudi znaju. Fikreta je valjda zvanično ime, ali tako? Ne, zvanično ime je Posljednja oaza. Posljednja oaza, bravo. Da. Mi smo se igrali tih asocijacija, kad daš neko ime, asocijativno, a ne kod Olje Bečković, onih prijedlozi, ništa nije, ja utisci. Posljednja oaza, to je bio neki film o životinjama, jeste. I jako lijep film i onda je kao iz te asocijacije se je napisao najljepšu pjesmu. Da, odatle iz tih o pticama i tako dalje. I vidi sad, pošto mi nemamo vremena, ovdje izvešćeš dve, ja volim da budu dve živahne, jer je humoristička emisija. Pa sam onda mislio ovako. Da li bi ja mogao, ako si ti saglasan, da Ćela dođe tu sedne pored tebe? To je stresno, ja znam. Ne, volim ja Ćela. On će da donese i gitaru akustičnu. Može. I da ne smaramo mnogo, znači prva strofa, prvi refren i to je to i onda ti ideš pevaš ovo tvoje. Ajde, važi. Zajedno, ko nek skrzi. Da. Da, ono, počnemo i to, da špevat ćemo kao u autobusu na ekskurziji. Ajde, da se dajmo. Evo Nele i ja, ti sviraš. Četvrti, a ne, to... 402 sam ja, bre. Pa kaže još jednom, isti krug. Sad uđe bas. Fikreta, između mene i dna, još samo ti stojiš, Fikreta. Možda bi trebalo da se skloniš otuda i da počneš iz početka. I sad gruhne bend, ali mi ga nemamo. Da ne pereš više tuđa stubišta zbog mojih lutanja, kafana i tombola. Samo na ekskurziji je bilo nešto i da se popije. Ti znaš da lažem, da se promijenit neću nikada. Život je jedan, živi ga Fikreta. Sad će on zapivati, mi ćemo začepit uši. U lošoj formi sam, u lošoj formi sam, i zato ne želim da budeš tu kraj mene. Prošetaj. Doktor Nele Karajlić, ženi nam se Vukota, ostanite sa nama, čekaju vas komičari i Neletovo takmičenje protiv njih. Izvoli, maestro. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor sa Neletom. Kakav ti je utisak o povratku u Sarajevo i šta... Kakvi ste ti Sarajevo danas? Mnogo bi bolje bilo za današnji grad Sarajevo da prave nove nadrealiste, a ne da ganjaju Neleta po kafanama. Ali mi smo doživjeli ovdje pre 3 nedelje da ministri hoće štrajkuju glađu protiv opozicije. Pa gledali su valjda nadrealiste, šta li? Djecu da znate, ako vas ufati Murija i kažu da su ovi vaši priznali lažu. Teško je da se ovo zamisli, ali igraćemo rečenice koje bi Bane rekao dok muvaš žene. Ja sam Bane, hoćeš da ti unese mikrofon? A jebe me Ivanović stalno, hoćeš da vidiš kako? Dakle, rečenica koja bi bila u seriji Igra prestola da je Srbin pisao scenariju. I tako, nema ništa lepše od rodnog sela Winterfella. Danas je naša kraljica Daenerys palila Dubrovnik dok... Ne Dubrovnik? Ne Dubrovnik! Ajde da čujem vrisak da bi znao da... Ženi nam se vukota, ženom zvanom ljubica iz budova, bit će tu izvanica, iz razvijenih ekonomskih zajednica, digao je vukota, šator onaj veliki sa vašara, bit će mjesta za sve nas, samo neće biti jašara, jašara, dok je mene jašara, živoga, zdravoga. Ljubica se unapređe, mama. Para ima vukoca, nezvanični distributer Malbora, neka puši narod naš. Krišom ispod boljih zida sankcija, poklon sprema vukovca, svome tastu šleta zlatom Malbora, al tajno čuva ljubica, da ona voli samo svoga jašara, jašara, a dok je mene jašara, živoga, zdravoga, ljubica se budat neće, oba! Slavio je vukoca, slavilo je 620 svatova, 3 se dana pjevalo, 5 je puta dolazila burija, al kad bude 3. noć, pjani pljuvač viknu ljudi u pomoć, ispred glavnog šatora, nema više šlepera ni Malbora, Malbora, dok je mene jašara, živoga, zdravoga, ljubica se odrat neće, opa, idemo! Ajmo, ruke, ruke, ruke! Opa, opa, opa! Istrčao vukoca, istrčao presudi mučoka, jašar zgrabi ljubicu, šleperom kroz šumicu ka Horbašu, da čeka carina, nema šverca mita malverzacija, spengala ih Marica, povela se pjesma iza rešeta. Ajmo sad da vidimo gore svi ruke i vi kraj malih ekrana koja me po kamera gleda, jesu ovo kamera moja, i vi kraj malih ekrana. Ajmo, dečko, staj ti, reci mami da digne, bravo, dečko, to. I ti, alo, digni ruke gore ruke, pa krenemo zajedno. Dok je mene jašara, živoga, zdravoga, ljubica se udat neće. Dok je mene jašara, živoga, zdravoga, ljubica se udat neće. Dok je mene jašara, živoga, zdravoga, ljubica se udat neće. Dok je mene jašara, živoga, zdravoga, ljubica se udat neće. Nele, hvala ti mnogo i na ovoj numeri Vukuta, posebno na Fikreti. Ja sam godinama maštao o tome da čujem tebe. Čuo sam ovaj drugi deo benda koji živi i radi u Sarajevu, ali sam morao da čujem tebe. Pa ja zbog takvih sad ponovo pjevam. Niste me nikad gledali. Pa iskreno ti kažem, ja nisam. Dok ste vi došli nešto do Beograda, to... Ja sam bio mali, Čale me nije puštao na koncerte, pustio me prvi put s 22 godine i tad već nije postao... Na Balašević, na Mirno nešto. Znaš li da sam ja, Balašević je moj prvi koncert. A jel? 78. godine. O, pa dobro si. Da, Keva me uvela na kvarnu dom sindikata, ne možeš ispod 6 godina, pa me ložila da lažem da imam 6 godina. Ja sam izgledao kod jedan godinu dana, vrate, ovo lišni, znaš. Ali sam govorio dobro, pričao sam dobro, znaš, i onda... Brbljo. E to staro vreme, tu te redar u domu sindikata kaže, sine, koliko ti imaš godina? 6. Ali dobro, bio dobar koncert. Tako da sam išao, puštali su je mama i tata. Nisu me pustili na Tinu Tarner, tužna priča, nebitno. Da se vratimo na književnost. Tvoja debitanska knjiga bila je Fire on to Sarajevo, ako se ne varam. Sada je aktualna Solunska 28, za koju si dobio i nagradu Momo Kapor. Momo Kapor. Oko Fire on to Sarajevo... Izvini, Bani! Opa! Pa! A me krenulo. Pa ne, malo, pa nisi ti meni svako. Normalno, hvala Burazeru. Eto ga. Aplauz, jedna knjiga. Hoćeš biti ljubazan. Evo ga, mom dragom Ivanu za super show. Jesam ga smislio, a? Hvala ti mnogo. Hvala ti. Stavit ću i ovdje. Ali sad ima da do našeg sljedećeg susreta pročitaš i sam svojim riječima prepišeš. Hoću sigurno. Znaš zašto? Ja sam od onog gostovanja s profesorom počeo da stvarno čitam knjige ljudi koji promovišu knjige u mojoj emisiji. A eto, vidiš. Pa on me provozao nešto kao šta je na 160. strani, ja kao... A ja pročito do 150. Tačno ti zadnjih 10 stranica. Ne, bilo ono njegovo, ja ga pitao ga nešto, on kaže, jeste čitao knjigu? Ja kažem, jesam, ja pročito do 150 strane. Ja kažem, čitao sam do 150. E pa to što si me pitao ti je posle 150. To ti je strašnije. Tako da je to bilo to. Zanima me nešto... Ne znam da li si ti očekivao da ćeš biti toliko ozbiljan pisac da dobiješ nagradu Momo Kapor i kapiram da tebi ta nagrada verovatno ima neko veće značenje, još veće značenje s obzirom da si ga poznavao i da ste iz istog grada i da ste imali... Ja sam to rekao u svim medijima. Meni je čast da budem u istoj rečenci sa Momom Kaporom, a kamoli da dobijem nagradu s njegovim imenom. Bio sam naravno iznenađen jer zatekla me negdje sam bio na put. Prvo sam mislio da me zeb... Da, dobro, da. Čeć me nagrada, ljudi, nije realno. Budite objektivni. Vid me kakav sam. Ali kasnije sam zaista bio ponosan na to. Pazi, Momo je najšarmantniji i najozbiljniji stilista u našem jeziku. Možda je Dučić imao tu igru riječi uspješniju jer je pisao stih, a Momo je pisao priča. Ono što Messi radi s loptom, to je on radio riječima. Ali, eto, sad sam ja na nekom putu da to stignem, ali još sam daleko. Htio sam te pitan za Fire on to Sarajevo. Sigurno ti nije bilo lako da pišeš tu knjigu. I mislim da prošlo je dugo vremena pre nego što se vratio ponovo u Sarajevo. Negdje sam čitao u medijima kada si bio u gradu. Da sam dočekan. Pa da, neki su pričali da si dočekan ovako, neki da si onako. Ali mene zanima da mi ti kažeš sad i sa ovom vremenskom distancom kakav ti je utisak o povratku u Sarajevo i šta... Kakvi ste ti iz Sarajeva danas? Da li je ta knjiga malo pomogla možda? Ma, teško. Nema tu pomoć, jarane. To moje spuštanje u Sarajevo bilo je rezultat jednog velikog pritiska mojih prijatelja koji su željeli da me dole vide. I jedan od njih je bio i vlasnik tog restorana. I onda sam ja pristao kao, ajde, dobro, ali ni oni ni ja nismo mogli da vjerujemo da će reakcije publike, odnosno ljudi tamo na tim društvenim mrežama, biti toliko radikalna. Naravno, bi meni bilo drago. Znači, sjećaju me se. Znaju ko sam. Tako da nisam onaj... I naravno, drago mi je bilo što sam shvatio da je dobro što sam ja... Čili su oni nešto ili su došli ispred restorana nešto? Ne, nisu. Ne, nego su te društvene mreže podivljale. Ja sam imao, recimo, na vijestima u onom nekom portalu, bilo je oko 2500 komentara, uglavnom negativnih, jel? Kad im je uhapšen onaj neki njihov koji im je uzeo sve para, bilo je jedno 300 komentara. Znači, ja sam im uzeo mnogo više od tih para, ili ne znam zašto. Pa možda si odneo deo srca, ko zna. Pa nešto jeste, nešto je otišlo sa mnom. Ali to ne znači, mislim, mnogo bi bolje bilo za današnji grad Sarajevo da prave nove nadrealiste, a ne da ganjaju Neleta po kafanama. I kad bi... Možda su snimali epizodu nadrealiste. Pa možda je bilo to, skrivena kamera. Kad bi napravili nešto novo, onda bi taj identitet za koga oni misle da postoji bio koliko toliko učvršćen. Onda bi lakše razgovarali, onda bi možda ja i mogao otići dole da popijem kafu. A ovako kad ja odijem dole, odnosno kad ih spomenem, oni se sjete da nisu ono što oni misle da jesu, jer nisam ja dole. Da, pa dobro. Zanimljiv pristup, možda si u pravu. Pravo ti kažem. Pa, da nisam u pravu, ne bi me maltretirali. To sigurno, da. To 100%. To 100%, druže. To garantujem. Ne bi postojao, jel? Zaboravio sam da te pitam, malo pre dok smo razgovarali... Ali izvini, za Fire on to Sarajevo, to mi je mnogo važnije od ovoga. Ja sam Fire on to Sarajevo napisao baš zbog toga, između ostalog, baš zbog toga što sam znao da se... Jeste, znao da u društvima poput naših na Balkanu postoji tendencija iskrivljavanja istorije. I znajući da će za 20, 30, 50 godina doći na red jedna generacija koja se neće sjećati ni nadrealista, ni zabranjenog pušenja, morao sam da ostavim svoj neki pečat da ne bi slučajno neko nakon 20-30 godina rekao da Nele tu uopšte nije ni bio. Što je vrlo lako moguće. Evo sad vidio sam prije neki dan poziv za, kako se zove, za koncert koji ono zabranjeno pušenje ima za svojih 150 godina života i nema nigdje mog imena. Čak stoji, to mi je najsmješnije bilo, stoji i kaže, a neki članovi benda su osnovali čuvenu TV seriju Top lista nadrealista koji su snimali sa glumcima sa akademije. Znači, neki članovi benda, nije neki članovi benda nego ja, a nema glumaca nije bilo. Đuro je upisao akademiju tek nakon što je odigrao prvu seriju sa nadrealistom. Tako da vidiš kako sam na vrijeme napisao Fajron. Osjetio sam da to može da bude... Osjetio si dobro, da. Jedini je problem što je na čirilici, pa ovaj dio... To je zanimljivo, ona je štampana na čirilici, tako? Jeste. A ovaj latinica. Pa jedna knjiga ovako, jedna onako kao u školi. Pa dobro, jeste. Sljedeća moja knjiga bit će opet na čirilici. Makedonski i slovenački. Ma, tako nam je. Veš pojed svoj dolgo, nimaš niš besedu. Spomenuo si nadrealiste već 2-3 puta, naravno, ja sam o njima pričao u ovoj emisiji mnogo puta, čak i sa tobom, kada si bio i sa Đurom, kada je on dolazio, većita inspiracija za generacije komičara koji će doći nakon vas, ali negdje mi se čini da oni ne mogu da padnu u zaboravni zbog događaja na Balkanu, gde svako malo se desi neki skeč koji ste vi snimali 80. godina. To je poslednje što je bilo aktualno, to je štrajk glađu vlade protiv građana. Mi smo ovde to imali pre 2-3 nedelje. Ne, protiv rudara. Da, vi ste bili protiv rudara. Ali mi smo doživjeli ovdje pre 3 nedelje da ministri hoće štrajkuju glađu protiv opozicije. Pa gledali su valjda nadrealiste, šta li? Ali, meni je... Ja sam taj dan išao nešto u Bjeljinu. Imao sam promociju knjige i idem autoputem i počinje da mi zvrči onaj Viber i ja se presjećam, pošto sam imao... Prošla godina mi je bila katastrofalna, otišla mi je prvo majka, pa mi je otišao brat. Da, i onda sam te iznenadne telefonske pozive doživljavam, gomilu poziva u jednom trenutku doživljavam kao vrlo stresno, osjetljiv sam. I skrenem na pumpu da vidim šta se dešava i vidim 50 Viber poruka i svako ko mi je poslao poruku je poslao taj skeč. Ali ja ne kontam što. Šta je rekao sad ovo? I tek kad sam došao u Bjeljinu, ovi moji iz Bjeljine kao, oni vaši hoće da strajkuju glađu, jesi gledalo? Ja tad povežem. Ja ne znam da li, mislim da imamo taj skeč, evo sad ćemo da vidimo. To je genijalan skeč. Ili bar deo imamo. Kako je nastao da to ne zanima? Nastao je tako što sam ja stavio one brkove. Onaj glavni junak, to je tad bio, ja mislim, Čengić. Mislim da je bio tad predsjednik vlade čak ili nešto tako, neka vrlo visoka funkcija. I kad sam stavio te brkove i nasmiješio se nako, cijela ekipa je došla da vidi Čengu uživo. Ajde vidimo deo. A onda sam ja sjeo i napisao sad scenariju da baš da bude tek tako. A dobra improvizacija dolazi iz dobrog scenarija. Nalazimo se pred njihovim velelepnim oknom i oni sada odutra se prave mutavi i rade dok mi ovde na zimi i hladnoći štrajkujemo. Ne može tako više. Mi dan noć radimo i nalazimo rješenja pravedna za sva tri naša naroda, a oni se prave mutavi. Ne može tako više. I šta dobijemo za to? Dobijemo to da ja moram po 15 minuta čekat na benzinskoj pumpi. Ne ide. Zatim dobijemo 35 pišljivih $1000, a znamo koliko naših ljudi ima maloljetnu djecu u Švajcarskoj. Valja to izdržavati, jeli? Izlažite napolje! Izlažite napolje! Nek se pojave! Nek se pojave! Ali je nastavak genijalan kad Daki izađe i kaže evo mi ćemo zbog vas raditi još jednu smjenu. I tako i bi. Tako i bi, da je. Znaš šta je meni? Razmišljao sam sad... Top liste u ovom sastavu je trajala koliko? 4 godine, tako? Ne, ovo je zadnja serija. Ovo je bilo već pred sam rat. Da, ali od početka do kraja, koliko je bilo sezona? 3. 3 sezone je bilo samo. I to po 7 epizoda. Prva serija je imala 14 epizoda, ali mi smo bili tu u manjini. Narodnjaci su bili glavni. A druga i treća serija su imali po 7 epizoda. Ukupno 14, još recimo 2 novogodišnje, 16, sve skupa možda imaš 20 epizoda. Da, mi smo, nešto smo razgovarali mi u ekipi, znaš, pošto smo izvrtili film i ovo je definitivno humoristička emisija i ekipa koja je najduže opstala da radi, punih 10 sezona. A to je čestitam. Hvala. Evo knjiga za 10. Evo rana ovdje. Evo knjiga za momke. Ne, ništa drugo sam hteo. Mi smo doživjeli da nam se neke stvari s kojima smo se šalili na početku sad već dešavaju. Da smo još na nogama. Eto vidiš, kad si uporan. Šta ti misliš, šta je to što čini komičare vidoviti? I da li je to fenomen ovdje na Balkanu? Mada nije, vidjeli smo Simpsona i Ameriku. Ovaj naš kolega Ukrajini postao predsjednik. Da je. Pa šta ja i ti čekamo? Pa ja ne znam, evo da sam teo te pitam, znaš, ako si, kako bi ti rekao, evo. Da probamo sreću, da? Pa evo, budite realni. Ako ništa ućemo u drugi krug, pa šta nam Bog da. To sigurno, pa to 100%. Ne, ja sam rekao već jednom da ja, to ne bi bila fair borba da se ja kandidujem. Ja sam mislio kandidujem Baneta u svoje ime. Onda u redu. Bane bi ušao u drugi krug i pobedio bi u drugom krugu. Ja bi pobedio u prvom odmah, to ne bi bila fair borba. Nadrealisti i pušenje su vrlo specifični za 80. godine. Oni nastaju u jednoj sredini koja je tada bila na ivici eksplozije od kreativnosti mladih ljudi koji faktički skoro da nisu imali nikakvu drugu šansu nego da ono što imaju u glavi i srcu izvade i da nešto urade sa tim. Ti si bio deo obe priče i to veoma važan deo. Tu je bila gomila problema, privođenja u policiju. Ja sad imam neke... Htio sam te pitati da li je to istina da dok ste vi snimali pesme da se to prenosilo iz studija u međuvremenu državna bezbednost kontrolisala šta se to snimili što treba da ide na album. I da ste onda bili pozivani na razgovore oko nekih tekstova i šta je znam. Ti s mene pomiješao s Bregovićem. Njegovi nisu razumeli, ne. Šalim se. Ne, nije bilo tako... Bio si priuđen zbog Čejena, to je istina. Jeste, ali tad još nismo bili poznati. To je bilo, kako da kažem, to je pred samom olimpijadu je postojao neki interni sistem unutar ovih ljudi koji su radili u organizaciji olimpijade, je neki interni sistem koji liči na današnji internet, otprilike. I neko od tih naših fanova je ubacio tekstove naše u taj sistem i to je došlo do policije. Tako sam ja shvatio kako su oni, zbog čega su reagovali. To nije bilo naivno. To je bila kraj 83. početak 84. Tad se još moglo dobiti jedno 5-6 godina murije. Pa mislim da se tad dobijalo više nego 70-ih, jer je bila tad ona politika se dokaže da Titova smrt neće da nas uništi. Da, i poslije Tita Tito. I poslije Tita Tito, da. Ali je bilo zanimljivo kad su me ispitivali, znaš, onda je ovaj jedan rekao, ovaj jedan je dobri drot, ovaj drugi je loši drot, kao i uvijek. Je bio Murga, nije? I sad, pa neko od Murgi. I kaže on, znaš, kao, zamahne i kaže, šta si ti ovo radiš, šta je ovo, ko su Čejeni? A rekao, pleme u Idahu, u Americi. Ne lažeš, to su Srbi. Nisu, rekao, otkud vama da su to Srbi. A Šošoni? Pa kao Šošoni su isto drugo pleme, pa i oni su Šiptari, ja? Ma nisu, rekao, oni su Šošoni, ovi su... A, kaže, to ne... Onda je uzeo drugu pjesmu i počeo da recituje u Zenicu kad pođem ja, kaže, kad je došao Krečo Hakija, a bio je mrtav ozbiljan, Krečo Hakija, presudila mu Čakija, razumiješ ti to drugo? I počne da se smije. I onda je sve prošlo na bolje. I onda je sve bilo okej, ja? Ali... Ajde, kad smo već kod Murije, ne znam da li sam pričao ovu dogodoštinu. Bila je neka ozbiljna akcija unutar policije, odnosno milicije tada, da desetkuje sarajevsku rock scenu i naravno najlakše uvijek bilo da nas pohapse zbog droge. Tadašnja droga, naravno, to je bilo ono komad šita, mislim. Za ove današnje uslove, to je ono, mislim, to je stvarno ono, ne znam šta da ti kažem, sramota bi me bilo reći. Šit je hašiš za ove koji ne znaju. I počeli su padati glave, tifu su nešto ganjali, pa ne znam ovoga iz Gorana, iz teške industrije i navrzli se na nas, na pušenje. Sreća, ja nisam bio tu, bio u Zagrebu. I mi snimamo sad nadrealiste i dolazi Murija i jednog po jednog odvodi na razgovor. I mene i Zenita zadnjeg obojica zajedno nas to vuku i naravno uvijek kažu, evo, ovi su svi priznali. Naravno, da. Svi su priznali, eto, djecu da znate ako vas ufati Murija i kažu da su ovi baš priznali lažu. Znaš šta? To je istina, je. I sad... I sad, Zena i ja sjedimo kod tog glavnog inspektora, koji inače bio je onako, kako se to kaže, duhovan čovjek, slikar je bio. I sad je on krenuo prvo sa teškim riječima da se za to dobija 10 godina zatvora, da je ovo, da je ono, gore, dole, lijevo, desno, a mi ne znamo zbog čega, jer mi stvarno nismo imali kontakta s tim. I on kaže, na kraju pokuša s druge strane, drugom taktikom i kaže, evo, kaže, ja znam, vi ste muzičari, i glumci, i reditelji, i vi volite, vi morate imati inspiraciju. I ja znam, evo, ja kad sam slikar, ja kad slikam, ja kad nemam inspiraciju, ja zavrtim hašiš, malo udahnem, dobijem inspiraciju i slikam. Kaže Zena, ne valja vam to. Bilo ja izlaz napolje. Ali Murija je na kraju, znaš kako se po strogoći milicije, iz one pjesme Bijelog grube, po padu strogoće milicije ti si vidio da dolaze ratna vremena. Onog momenta kad smo mi, kad više to uopšte nije bio problem, da ti zapališ onu, kako se zove, marihuanu u sred studija, ili ovo, tad si vidio da je neki potpuni kolaps. Kad smo snimali nadrealiste, od 1984. godine, u nekim našim skečevima trebali smo da imamo pištolje. Trebalo se pisati pismo šefu obezbeđenja. Šef obezbeđenja mora da pismo proslijedi direktoru televizije. Direktor televizije mora lično da da pečat, da bi se sve to vratilo nazad, da bi na kraju trojica došla s tim pištoljem, koji je ovako upotrebljen tek kad krene snimanje. 1991. godine, kad smo snimali ovu posljednju, sjećam se da se Zena kladio sa obezbeđenjem da će brže od njih rasklopiti sklop Kalašnjikov. Znači, uopšte nije bilo ni razmišljanja o tome da li to treba. I odmah mi smo mislili da je u pitanju demokratija. A u stvari oni su se spremali za rat, a mi smo pričali viceve. Da, od policije svašta može se naučiti, znaš. Recimo, ja dan danas nosim ličnu kartu uvek kada idem negde. A da. Jer sam dobio od vaša Mara koklinac kao da ješ ti lična karta, nemam. I ja dan danas nosim ličnu kartu, verujem mi, znači jako manje još svi znaju ko si. Jedan moj drug, ovaj koji se zove Slobodan Milošević, je 92. godine iz Sarajeva došao i ganjao je papire da ide u Ameriku i na kraju je izganjao. I hodao je Knez Mihajlovom i ufati ga policajac, kaže imaš ličnu, on kaže nemam, kako se zoveš, Slobodan Milošević. Pljus. To je to. Ja sam još da te pitam da li je istina da si prvu epizodu nadrealista emitovano na televiziji u stvari gledao kroz prozor nečijeg doma u Zemunu. Da, u Zemunu. Hoćeš ti da ispričaš tu priču? Pa, vrlo je čudna priča. Mi smo dobili prvi poziv da sviramo u Beogradu. Mi smo mislili da je Zemun Beograd. Neiskusno, momče. I svirali smo u hodniku Pinkija. Znači, u Pinkiju ima neki mali hodničić u kome su nama stavili neke instrumente. Tad još nije bilo ni... Tad je bila prva epizoda nadrealista, a još ploča nije izašla. Bili smo potpuno nepoznati bend i oni ljudi koji su bili taj dan na koncertu našem, evo, pozivam ih da mi se jave, jer će dobiti besplatnu kartu za koncert 25. maja na Tašmajdanu. Da, to je dobro. Jer je njih bilo 10. Njih je ukupno bilo 10, možda 11. Da. Ali nama nije bilo važno to. Mi smo to svirali, mi smo širili tu ideju, mi smo govorili širimo islam. Sviramo svuda gdje možemo. I onda je u pauzi od tonske probe do svirke je bilo negdje 8 na večer i mi smo pitali da li imaju Pinki u televiziju da mi gledamo Top listu nadrealista. Oni su nas gledali ko budale, kakva televizija. Pinki, idite napolje. Onda smo, kako u Zemunu i one male kućice ušorane, mi smo hodali cestom i virili gdje se može vidjeti televizija kroz prozor. I onda smo vidjeli kod jednog domaćina i sakrili se nas trojica i gledali svo vrijeme. Domaćin je leđima nama bio okrenut, a mi smo gledali, sad ide ona ažbaha. Tako da smo tako pogledali. Smeo domaćin, da ste uspjeli da vidite. Ma jok, domaćinu to bilo dosadno. 4 puta je promijenio kanal. Mrzelo ga da promijenio kanal. Pa mi, sljedeći put... A samo da kažemo ljudima, domaćinje mogu eventualno promeni na drugi kanal i to je to. Samo 2 kanala je bilo. Nego sreća narodnjaci. On je mijenio na prvi kanal kad krenu nadrealisti, ali kad prođu nadrealisti, krenu narodnjaci, on ga vrati na drugi. Ali je zato vrlo brzo ta eksplozija bila te popularnosti, jer su nadrealisti nabili atmosferu, ono što se na staroslavenskom kaže hype, a i pušenje izašlo sa prva ploča, Zenica Blues, i kad smo došli drugi put u Beograd u septembru 1984. godine, izašli smo iz ovoga, kako se zove, voza i u 7 ujutru su nas čekali fanovi i htjeli da im se potpiše, kao mi hoćemo, pazi, i mi smo mislili da nas zajebavaju. Od mene je neko, ja i danas kad mi neko priđe i kaže možete li mi se potpisati, ja kontam, jebota. Jel me ovo neko folira, šta je? Jer ja sam antizvijezda. Pa da, dobro, a inače to čudan osjećaj, ne možeš se navikneš na to, realno. Pa ne, ja sam se navikao, nije meni to sad... Pa ne, da, ali uvek nešto razmišljaš kao... Da, ali to je raj onako jako važno. Jeste, da, to sam jako... I sad su nas ovi, ne znam, ovi telefoni su nas ubili. Jesu. Znaš, prije je bilo dok ko nađe telefon, ti izbrišeš. A da, fotoaparat dok namota... Pa ja to. Ne, meni sad ovo, znaš, kao kad pristaneš na selfie, to je to. I onda ide on, pap ne zna šifru, znaš, onda dok ga odključa. Onda ne zna, prebaci na selfie kameru, znaš. Ja 100 puta uzmem, ja kajem, daj, ja ću budem. Cak, evo ti telefoni. Sreća imaš duge ruke, pa možda upati. Da bo ko, ja vidi ga, si lud. Stane mi glava do ovde, znaš. Niko nema celu moju glavu u selfiju, znaš. Samo od ovde. Još jedno pitanje, pa da pređemo na ove komičarske stvari. Šta je John Lennon rekao o muzici zabranjenog pušenja? Da li je istina da je rekao najgore stvar? Pa, mi smo to kao imali neku igru koja se zvala prizivanje duhova. I to smo mi negdje na dvije strane različite saznali od neke naše starije raje koje su se volila tako uz tu igru drogirat, jer to je bilo neka kao... Mladi ljudi vole zaumno, jeli, nešto metafizički. Ali ta igra postoji u knjizi Artura Clarka Kraj djetinjstva. To je onaj što je pisao Odiseju. Da zna... Zna li Bane? Bane zna sve, kako ne znam. Čovjek koji ima slušalice sve zna. I onda smo mi znali naveče da igramo tu igru i da prizivamo kao duhove. I tih dana smo mi imali... Mi smo imali naš prvi koncert, to kad smo dobili ime Zabranjeno pušenje, 6. decembra 1980. A Lennon je ubijen 8. decembra ili 9. decembra. I tako da smo mi u novinama izašli zajedno s njim. U tim nekim našim sarajevskim omladinskim novinama, pola strane je Žvaljo, to jest ja, a pola strane je John Lennon. Znaš da me zvali Žvaljo? Znam, nego ja nisam teo da... Ostavljam to tebi. Imam toliko velika usta da mogu dvije pjesme odjednom da pjevam. To ne može. To ni tipa ne može da... Ne može. Možda Hanka Paldum jedino. Bare smo, mrtva trka. I onda smo prozvali Lennona, i on je rekao da ništa gore u životu nije čuo. I mi smo... Od tad ja volim više Stonesa. Samo još... Za koncert sam htio još da te pitam ko će biti sve, ajde da se zahvališ kome treba, da kažeš ko će doći i tako dalje. Pa, doće svi. Što se publike tiče, svi su već tu. Ko ima još da dođe, nek potrči jer nema više mnogo mjesta, ali... Napravit ćemo cirkus. Što se benda tiče, svirat će Osiromašeni uranijum i svirat će jedan originalni član postave Zabranjenog pušenja, to je Kovalski, koji je u Edmontonu u Kanadi. Međutim, uspio sam da ga dovedem ovamo da svira sa mnom, da svira koncert na Tašu. Nažalost, trebalo je da bude sa nama, ali nije. Moj brat Drale, koji je jedan od najvažnijih šarafa grupe Zabranjeno pušenje uvijek bio i jedan od onih ljudi koji su u svom nekom autorskom izrazu imali potpuno poseban vid, potpuno poseban način svirke i on je na kraju krajeva nama ostavio u amanet jednu od najljepših pjesama Zabranjenog pušenja koja se zove Djevojčice kojima miriše koža. I on će biti tu s nama, sigurno, i podijelit ćemo s njim tu noć zajedno i radovat ćemo se i napravit ćemo opšti pitchwise. Ono što garantujem, to je da ćete... 25. maja Tašmajdan. To je da ćete svi smršati po 5 kila. Onda mora dođem, znaš. Ako ne smršate po 5 kila, vraćamo lovu. Vraćamo lovu, dobro. Za kraj bih da pustimo još jedan proizvod nadrealista i da onda pređemo na te komičarske igre. Ovo je jedan vaš skeč iz fabrike u kojoj ima neka proizvodnja. Da vidimo kako on danas izgleda. Fabrika za proizvodnju ništa već duži niz godina je ponos ove ovde opštine u Nijodaklevcima. Pa ništa se pravi od dvije vrste sirovina. Prva sirovina se zove nema ničega i to uvozimo iz Löwenbrachena iz Njemačke. 500.000 maraka košta 1 metar kubni i mi to vrlo jeftino plaćamo s obzirom da ga Švabe Senegalu, Brazilu i Rusima prodaju za 800.000 maraka, što je tržišna vrijednost. Drugi proizvod, druga sirovina za proizvodnju ništa se zove džeba, ono nestalo i to dobijamo iz Utrehta, iz Holandije. Hvala ti na ovom razgovoru. Hvala ti što ostaješ da se takmičiš protiv komičara, okej? Sad baš me zanima. Dolaze nam komičari! Dobro, vreme da igramo naše igre. Nele, ne znam da li poznaješ momke, ovo su Bane, Perišić i... Vidim, razvijeni momci. I Dikica, da. Bane se razvio baš ovdje. Smirjeva. I razvija se još uvijek. I razvija se još uvijek, da. Dikica se razvija u kopiju poljskog homoseksualca s ovom frizurom, znaš. I Perišu teško objasniti, pa ja ne znam. Periša se savio, ne razvija se. Meni se razvija samo masnoća. Nije mnogo važno, da, to. Ti ćeš biti u timu sa Dikijem. Vas dvojica ste jedan tim, ova dvojica su drugi tim i takmičit ćemo se u duhovitosti. Međutim, da bi ova igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada Bane unosi mikrofon! Jasno ti je da je Bane heavy metal provincijencije. E, ja sam te ovako da igramo nešto posvećeno Banetu večeras, ili može? Da, može. Okej, teško je da se ovo zamisli, ali igrat ćemo rečenice koje bi Bane rekao dok muvaš žene. Dakle, polako, ček, gdje si prošao? Polako. Znači, potrebno je samo da zamislite uopšte situaciju u kojoj bi Bane bio u blizini neke žene i šta bi on joj rekao da je smuva. Eto, koliko god nevjerovatno to zvučilo. Dakle, rečenica koju bi Bane rekao dok muva žene, gospodo, izvolite. Ćao, je li ti neko rekao da imaš prelep ventilno naduvavanje? Rečenica koju bi Bane rekao dok muva žene. Izvolite, izvolite. Slobodno, da. Šta bi, Bane, imaš neku ideju? Pa je ovako, ajde, čime se ja bavim? Pa nisam ni ja siguran, stojim iza kamere i onda podijelim neke knjige kad dođe doktor Karajlić. Rečenica koju bi Bane rekao dok muva žene. O, mačko, super izgledaš. Jesi to krenula malo da treniraš ili si samo malo izduvala? Rečenica koju bi Bane rekao dok muva žene. Ne, nisam u ovoj majici spavao. Što me to svi pitaju? Rečenica koju bi Bane rekao dok muva žene. Ja sam, mačko, bolji. Ostavi demonju, bre. Rečenica koju bi Bane rekao dok muva žene. Šao! Ja sam Bane, hoćeš da ti unesem mikrofon? Čupav sam ja i dole, hoćeš da vidiš? Rečenica koju bi Bane rekao dok muva žene. Ma Mirijevac je, bre, budala, ja sam, bre, glavni Bane. Pazite, počinjemo sa muvanjem, ajmo aplauz. Rečenica koju bi Bane rekao dok muva žene. I tako ja jučem perem kosu, dobro znam da se ne vidi, ali perem i... Ma je*** me Ivanović stalno, hoćeš da vidiš kako? Rečenica koju bi Bane rekao dok muva žene. Ćao, mačko. Dečko na vratima je rekao 50 evra. Izvoli. Rečenica koju bi Bane rekao dok muva žene. Ćao, ja volim mejdene. Jesi mejden? Rečenica koju bi Bane rekao dok muva žene. Ćao, ja sam Bane sa Banjole. Tamo idu trole. Uvati me dole. Rečenica koju bi Bane rekao dok muva žene. Ćao, ja sam Bane sa Banjice, ne zezam se, to mi lice. Šta bi Bane rekao dok muva žene? Daš mi malo mice. Samo ti budi moja, za sekse ne sekiraj, to ću ja sam. Rečenica koju bi Bane rekao dok muva žene. Lutko, hoćeš sa mnom do VMA da gledamo bolesnike? Do VMA da gledamo bolesnike? Ajde. Ajde. Ma perem se ja redovno, lupa ovaj Ivanović pa. Jeste, veliki mi je, ne lupa Ivanović uvek. Rečenica koju bi Bane rekao dok muva žene. I jesi čitala Šolohova? Dobro je, nisam ni ja. Zašto dama stoji sama? Rečenica koju bi Bane rekao dok muva žene. Ma da, bre, baš ono, puno radimo. Izvini. Da, kaži, Ivane. Aha, majice na bretele su na trećoj polici desno. Ćao, mačka. Gde smo stali, ono? Kaj smo s telefonom? Mačkice, čitam te ko scenarija. Rečenica koju bi Bane rekao dok mu ovo žene. Jedva. Vidi, iskreno mene zanima maca. Sa kucom će da se pozabavi Perišić. Vidi, mogu ja to da ti pogledam, razumem se u stolice. Radio sam one kvise, Điđom. Seljaka, ukinuli su ti emisiju. Kako misliš, ne možeš? Šta krvariš, bre? Zašto krvariš, bre? Dobro. Izvini, dečko, izmirio, šta ti kažeš? Idemo na drugu igru. Dakle, rečenica koja bi bila u seriji Igra prestola da je Srbin pisao scenariju. Može to, a? Može. Dakle, igramo rečenice koje bi bile u seriji Igra prestola da je Srbin pisao scenariju. Gospode, izvolite. Šta ono Daenerys jaše zmaja? Oližeš mi jaja. Hajmo! Srbin, aha. Lannisteri uvek plaćaju svoje dugove, ali eto, kredit u švajcarcima. Rečenica koja bi bila u seriji Igra prestola da je Srbin pisao. Dobar dan, ja sam majka zmajeva. Došla sam da podignem naknadu za treće dete. I ja da se pitam, ja bi ovuda proterao zmaja. Džone, ostavi tu rakiju, počeo si na tetku da namiguješ. Au, bit će belaja. Uvrijedio se Night King što mu nismo čestitali zadušnice. Rečenica koja bi bila u seriji Igra prestola da je Srbin pisao. Zima dolazi. Joj, 100 evra, jedna zimska guma. I tako. Ki kurja kad se osami, pa mu prije i društvo janjeta. Naš Džora Mormon se zagleda u životinu svastiku, Daenerys. Rečenica koja je bila u seriji Game of Thrones da je Srbin pisao. Bog svetlosti će te izbaviti. A sada žurnal. Danas je naša kraljica Daenerys palila Dubrovnik dok... Ne Dubrovnik? Dubrovnik. Ja ću... Čekaj. Tuđe dete hraniš, Samuel. Rečenica koja bi bila u seriji Game of Thrones da je pisao Srbin. Sansa, čero, jel te slušaju momci? I tako, nema ništa lepše od rodnoga sela, rodnog sela Winterfella. Nemoj, Džone, tetka sam ti, po babine linije. Rečenica koja bi bila u seriji Game of Thrones da je pisao Srbin. Kuku, donosi mi kopile u kuću. Kuku. I tako naša noćna straža počinje. Prvi spavam, pušite ga, ja sam se prvi javio. Ustani, ser Razija Mujanović. Rečenica koja je bila u seriji Game of Thrones da je pisao Srbin. Alo, Alvera, Džone, sam si sebi teča. Ti on Greyjoy i obećao da ti nešto završi, pa to nema k***a. Fuj! A ne, ja sam Tyrion Lannister sa HBO, a ne Ivanović sa Nova S. I ode kralj noći, prosjak zore. Rečenica koja bi bila u seriji Game of Thrones da je pisao Srbin. Ja sam Yara Greyjoy, kraljica Gvozdenih ostrava. Nešto kao premijerka Srbije. Sever je integralni deo Westerosa i nema mesta priče o razmini teritorija, ali razgraničenje, to je već druga priča. Rečenice koje bi bilo u seriji Game of Thrones da je Srbin pisao. Ajmo svi! Dotraki, Lannisteri, neokaljani, divljani, dobro be bate, a kude su Bugari? Dobro! Ako sam ja nešto bio dobar, imajte to na umu kad budete glasali i dajte gostima, znači tim Điđa, ovo što biste meni dali od glasove. Volim lepo da znaš da smo mi ovde drugari. Kako ti se dopalo? Bilo okej? Ovdje kod vas veselo, ja bi mogu ja stalno biti ovdje. Možemo razredu, kako ne? Ne moram čekat 7 godina da ponovno... Nemoj, molim te. Pa ja... Nemoj, molim te. Nema šansa da čekamo 7 godina. Bane, da li si ti zadovoljan kako smo te prikazali? Ostaješ da radiš sa nama? Onda sada, Bane, iznosi mikrofon! Odveži se, brate! Bane! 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 Legendo! Čekaj! Bane! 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 Potrčio da iznese mikrofon, nije se odvezao od kabla, znaš? Pukla ga emocija, ne može sad da razmišlja kako treba. Na redu je rubrika Stigla me pošta, ako si raspoložen, to nam je tradicionalno, od prvog dana imamo to. Ljudi nam šalju smešne neke stvari. Ako vam smetam... Ma ne ti nama, bre, nego vidi, ja uvijek pitam... U stvari, znaš šta je prvo da glasamo? Možda glasamo? Ajde vidimo koji. Imamo neviđen sofisticirani sistem za glasanje. Ko jače drekne. Tako je, tako je. Ajde, ko je za mene? Ko je za Neleta i za Dikija? Nema to, nema stajanja. Ne mora. Ima li neko možda ko je za Baneta i Perišića? Šta se sada dešava? Ne, ne, vidi, ništa nije jasno. Mi sada imamo posebne elektromagnetne talase, to su posebni tajkunski elektromagnetni talasi, koji sada glasove publike prenose u ovaj ekran ovde i prikazuju ko je u stvari pobedio. Điđe i Nele! Điđe i Nele! Čestitam! Ali realno. Ja sam već mislio da će biti Fudbalski savez Srbije. Ne, bre, ma kaki, pa nismo mi u tom fazonu, šta je s tom? Vi ste pošteni. Mi smo još premisi odlučili da ćete vas dvojica pobediti. Ne možete se sekiraš ništa. Mi smo jedini neregularni od njih. Tako je, tako mogu. Vreme je za... Pa sad sam mu ja naš kao, tiću. Da ne bude ko malo pre me nešto ispalio, nije ni bitno. Vreme je za loše fazone. Imamo, običaj sada, imamo 3 loše fore koje nisu bile dovoljno dobre da uđu u emisiju i onda na kraju komičar koji je meni najdraži izađe i pročita to, večera će to biti Perišić. Ajde, mačko, nije te bilo dugo, izvoli. Dakle, ovo je nešto što mi ni u snu ne bismo stavili u emisiju. Nebojša Stefanović održao sastanak sa direktorom FBI. Tako nas bar novine uveravaju. Analitičari kažu da su svi političari za dijalog, ali niko neće ni sa kim da razgovara. Znači isto kao susret neudatih devojaka na 15 godina mature. Pevačica Jessie J kaže kako odlično zna da ima jako male grudi. Šta više, ne sme na kvarcovanje da je ne bi prozvali Jessie J Ramadanovski. Dakle, ponovimo, 25. maja veliki koncert na Tašmajdanu. Kogod dođe, neće se pokajati, izgubit će 5 kilograma. Onih 10 ljudi koji su u hali Pinki pre 30 godina slušali Zabranjeno pušenje, imaju besplatan ulaz ukoliko uspiju da dokažu da su bili Pinki. Ne, pa mogu da nabraju set list. E, pa da, bravo. Bravo. Ako se sjećaju čime ste otvorili i čime ste zatvorili koncert. Ne moraju to da sjećaju, ali recimo, ja ću im postaviti pitanje da li smo svirali neku pjesmu ili jesmo ili nismo i oni će vidjeti. Ja znam koje smo. Tako je. Dobro, dakle, to je to. Solunska 28 knjiga je aktuelna. Dobitnik nagrade Momo Kapor bio je naš večerašnji gost. Za kraj čućemo pesmu Ili si bos, ili si hadžija. Nele, izvoli. Još jedno večer s Ivanom Ivanovićem, pred nama je vikend koji će možda čak biti topao i sunčan, a najverovatnije da neće. Bez obzira na to, ja vam želim da provedete divan vikend sa svojom porodicom, da se mnogo volite, grlite i ljubite, ali da ne pobrkate šta se smeš, šta sam. Dobro, sad to nije ni važno. Želim vam mnogo ljubavi, mnogo osmeha i iskreno vam želim tamo od ponedeljka bukvalno svakom čoveku da pronađe posao u kome će tako uživati kako ja uživam u mom. poslu. Sljedećeg petka u 22 na Novoj. Večer s Ivanom Ivanovićem, lako nas prijatno.